Što je krvni rad? Pojam krvni rad koristi se u medicinskoj zajednici kako bi se opisao čin analize krvi za određene karakteristike ili kako bi se utvrdilo da li osoba od koje je krv izvučena pati od određene bolesti. Prvi korak u procesu rada krvi je da liječnik ili medicinski stručnjak smatra da je testiranje ili analiza nužna. U ovom trenutku krv se izvlači iz pacijenta i čuva u zatvorenim kapsulama dok se ne podvrgnu potrebnim testovima ili analizama. Postoje razne vrste laboratorijske opreme koja se koristi za testiranje krvi. Rezultati krvnog testa koriste se za informiranje pacijenta o njegovom zdravlju, isključivanje uzroka određenih simptoma i eventualno prikupljanje više informacija o postojećem stanju kako bi se prikupili uzorci krvi, od pacijenta uzima krv, liječnik, medicinska sestra ili flebotomist. Najčešće se skuplja krv iz vene u ruci. U slučajevima kada je potrebna samo mala količina krvi, ona se može sakupiti tako da se na jednom od prstiju pacijenta ubode pločice. U nekim slučajevima, pacijentova se krv uzima izravno u njegov liječnički ured. U drugim slučajevima on će ići na uzimanje krvi u posebnom dijagnostičkom centru. Ovisno o vrsti krvnog testa koji se provodi i jesu li rezultati hitno potrebni, količina vremena koja je potrebna za dovršetak krvne analize može varirati. Rutinski rad s krvi često se može završiti za nekoliko dana. Ako liječnik zahtjeva rezultate brže, moguće je dobiti rezultate krvavih rezultata istog dana kad se krv povuče. U nekim slučajevima, troškove rada krvi pokriveju pružatelji zdravstvenog osiguranja. Ovisno o politici društva za zdravstveno osiguranje, međutim, od pacijeneta se može zahtijevati da u cijelosti ili dijelomično plate troškove za rad u krvi također je uobičajeno da pružatelji zdravstvenog osiguranja samostalno završe rad na krvi kada su u procesu proširenja politike na novo klijenta. Na taj način osiguravajuće društvo može testirati na brojne bolesti i stanja i na temelju prikupljenih podataka temeljiti uvjete politike zdravstvenog osiguranja.